Pitanje. Kako da suzbijemo bijes kada roditelj zvoca kritikuje? Pita Belma Rečić. <laughs> da, tipično teenage pitanje. A, možda i niste teenager, ali uglavnom jeste tipično teenage pitanje. Gle, Belma, prvenstveno u apsolutnoj većini slučajeva, naravno da postoji izuzetci, ali u apsolutnoj većini slučajeva vaš roditelj, bez obzira što zvoca i kritikuje, vam želi dobro i oni to čine iz ljubavi prema vama i iz toga što vam žele dobro. Dakle, prva i osnovna stvar je shvatiti i prihvatiti to da vas roditelj voli i zbog toga vam zvoca. Naravno, nisu svi roditelji vični u tome kako da prenesu neku informaciju djetetu, pa onda to zvocanje i kritikovanje zaista može da izgleda ružno i da zvuči ružno i da bude čak i kontraproduktivno. Ukoliko je to slučaj, ukoliko nije dovoljno da samo pojmite da vas roditelj voli i da vam to čini zbog vašeg dobra, u tom slučaju naprosto spoznajte ko ste vi i kojim putem idete. I bez obzira što roditelj zvoca i nešto govori, ukoliko nije u pravu, da se i to da roditelj zaista nije u pravu, Poslušajte, nemojte to primiti ka srcu, i znajte da ide i naredni dan. Da ćete vi i dalje da vidjete stazom vašeg puta i da ćete i dalje da idete ka vašim životnim ciljevima, bez obzira što će roditelj povremeno da govori ovo ili ono. No, bez obzira na čitavu ovu stvari, jedno i drugo, roditelj vam želi dobro ili vam ne želi dobro zvoca ili govori savjetuje dobre stvari. Kaj god da je opcija u pitanju, ono što definitivno savjetujem jeste da otvorite vaš um prema tome što vam se govori. Šta to znači? To znači da racionalno i sa razmišljanjem razmislite, sagledate to šta vam roditelj govori, jer vrlo je moguće da vam govori nešto dobro, bez obzira što se vama to baš tog momenta ne mili slušati.